slučaj geodezija. Nakon razgovora sa premijerom, koji ima u Hrvatskoj? Pa, glavni... Hoće reći, aha, vi ste borci protiv korupcije ili aha, ima tu još problema? Glavni državni odvjetnik je sam rekao, prije nego što je bio imenovan, da nama europsko tužiteljstvo u Hrvatskoj nije potrebno. To samo pokazuje koji on stav ima prema toj instituciji i koliko se on istinski želi boriti protiv korupcije koja je zahvatila hrvatsko društvo, posebice političke korupcije. A žalosno je da je više te političke korupcije otkrilo europsko tužiteljstvo, a ne hrvatski DORH. To vam je sve.